Poštovani gledatelji, dobra vam večer. Na početku smo još jedne emisije petkom, Svalica Vinkovaca. Naše večerašnje druženje započinjemo sjednicom Vinkovačkog gradskog vijeća. Naime, održana je lipanjska sjednica gradskog vijeća. Vijećnici su raspravljali o 17 točaka dnevnog reda, između ostalog o stanju gradske blagajne u 2022. i 2023. godini, javnim priznanjima, kreditu grada Vinkovaca. Govora je bilo i o radu gradskog kazališta, o kojem je izvješće podnio ravnatelj Zdenko Rečić. Usvojeno je i rješenje o imenovanju Hrvoja Vulića za ravnatelja Gradskog muzeja i u novom mandatu, a potaknut novinarskim pitanjem u oči sjednice, resorni pročelnik Hrvoje Niče dotaknuo se i problema s komarcima. No što se dnevnog reda sjednice tiče, najviše rasprave, očekivano, bilo je oko gradskih financija, zbog kojih je konkretno zbog točke 3, koja se odnosila na prijedlog odluke o izmjenama i dopunama odluke o proračunu grada Vinkovaca za 2023. nezavisni gradski vijećnik Goran Kajkić napustio sjednicu. Razlog? Nije usvojen njegov zahtjev da se točka koja, kako je rekao, nije dobro pripremila, skine s dnevnog reda. Kroz tu jednu sinergiju između vlade i grada dolazimo do poduzetnika, dolazimo do svih drugih sektora i ta jedna sinergija doprinosi tome da Vinkovci danas rastu. Vinkovci sve ove mjesece rastu, rastu po broju zaposlenih, rastu po prihodima, rastu po profitu, rastu po plaćama. Tu ovo zadnje što sam rekao, nisam zadovoljan, to bih želio recimo da još značajnije raste, jer jednostavno rast plaća u ovom trenutku nije pratio i rast prihoda. Tako je uoči sjednice gradskog vijeća vinkovački gradonačelnik ocijenio stanje grada, a prve 4 točke dnevnog reda usmjerene na gradske financije. Gledajući osvrtno na 22. godinu, ona je u konsolidiranom iznosu ostvarena sa 282 miliona kuna, a rashodi su izvršeni sa 272 miliona kuna. Kada sagledavamo samo prihodnu stranu proračuna grada Vinkovaca, tada možemo reći da su prihodi ostvareni u gradskom proračunu bez proračunskih korisnika 207 miliona kuna, a rashodi 205 miliona kuna. Što se projekata tiče? Svi projekti su izvršeni uredno, a kad je riječ o kapitalnim investicijama u ukupnom proračunu, one iznose 74 miliona kuna, gdje prednjače u realizaciji, znači nadvožnjak i gradnja knjižnice. A kad je rebalans ovogodišnjeg proračuna u pitanju? Najznačajnije je spomenuti da u okviru ovih izmjena i dopunama uz povećanje sredstava za školstvo, socijalnu skrb, imamo dodatno izdvajanje za zonu Zalužje, 2,5-godišnji projekat, gdje bi u 2023. godini izdvojili 940 tisuća kuna. Upravo u tom smjeru je i 4. točka dnevnog reda, gdje se grad ovom odlukom ne zadužuje ponovo, već samo mijenja odluku o zaduženju iz 2021. godine. U onom drugom dijelu godine očekujemo značajniji rast, ali ono što je važno da cijeli proračun u stvari je uvijek okrenut projektima i ovaj rebalans i sve što radimo na određen način je usmjereno da bi projekti što lakše i jednostavnije išli i hodali. A u rebalans gradskog proračuna ukalkuliran je i prijedlog usmjeren na Genšerovu 10B. Ono što smo već predložili, dokapitalizacija Cibalije, gdje smo otvorili poziciju na 800 tisuća eura, što smatramo da bi trebalo biti dovoljno da se dokapitalizira zajednički sa ostalim vjerovnicima i da Cibalija u konačnici dođe na neku zdravu osnovu. A upravo je za točku vezanu uz financije, nevezano za Cibaliju, nezavisni vijećnik Goran Kajkić tražio da ili da se skine s dnevnog reda ili će on napustiti sjednicu, što je na koncu i napravio. Nije točka pripremljena dobro, niti je zakonska, jer ima grešaka. Greška je se desila, znači iskazano je malo u kunama, malo u eurima. Kad se preračunaju kune, to nije taj iznos. Tražim da se i ova točka skine s dnevnog reda, jer ako to ne učinite, ja ću prijaviti Ministarstvo financije. Za klubove vijećnika se kopiraju materijali, a svi dobiju materijale na CD-ovima u cijelosti, je li tako? I na CD-ovima ja bih molila da vi provjerite, znači odluka je po meni napisana, evo tu je i ona je cjelovita. Gospodin Kački, ja sam sad ustanovili, jel tako, malo je nezgodno ovako pričati, da u normativnom dijelu proračuna je dobro iskazano,
A u obrazloženju nadležnog odjela, u obrazloženju, je došlo do tehničke greške. Imamo klub vijećnika, nismo dobili materijale u obliku, to jest proračun. Nismo dobili. Koji je vaš klub sad, koji je nezavisni vijećnik? Koji klub, pa i dalje u kojem jesam bio klub? Kako to mijenja? Tako, kako to mijenja ako smo mi potpisali? Da, ali nismo dobili materijale, kakve veze to, ili jesmo klub ili nismo? Nismo dobili. Tako da. To je sad nebitno, znači nismo dobili. Ajde, kad ja završim, pa vi onda svoje tumačite. Znači, na linku... Nemojte se lažno predstaviti, nemate klub, znači vi ste nezavisni vijećnik. Uslijedila je opomena nakon što je točka 3 usvojena, nezavisni vijećnik Goran Kajkić napustio je sjednicu. A uoči današnje sjednice, nevezano za dnevni red, potegnuta je jedna aktualna tema. Kako je ostatak Slavonije i Vinkovci muku muče s komarcima iz resornog odjela prstom su uprli u Osijek, odnosno u dobavljače. Čekamo 3 tjedna avion. Nemamo avion. Mi aktivno moramo početi razmišljati da nabavimo svoj avion i na takav način da riješimo taj problem, a ne da ovisimo o ucjenama bilo kojeg dobavljača. Nić je inače na sjednici govorio o javnom natječaju i korištenju sredstava vezano za poljoprivredna zemljišta, a od ostalih tema izvješće je podnio i ravnatelj Vinkovačkog kazališta. Potvrđen je novi mandat Hrvoju Vuliću na mjestu ravnatelja Vinkovačkog gradskog muzeja, a objavljeni su i dobitnici javnih priznanja grada Vinkovaca, koji će biti nagrađeni na svečanoj sjednici u povodu Dana grada, koja će biti upriličena 21. srpnja. To je jedna velika čast biti prepoznat od svoga grada, biti prepoznat u onom dijelu u kojem oni danas djeluju, da li je to kultura, da li je to socijala, da li gospodarstvo, ali u svakom slučaju svako od njih je dao obol da bi naš grad ovako lijepo izgledao danas. A ovogodišnji dobitnici zlatne plakete Grb grada Vinkovaca bit će za gospodarsku djelatnost Damijan Marguć, a iz ostalih područja udruge Mladi protiv gladi i veteranke Domovinskog rata Vukovarsko-srijemske županije, Hrvatske šume, Uprava šuma, Podružnica Vinkovci, Tamburaški sastav Bosutski bečari te Teniski klub Vinkovci. Dodajmo i to da od danas Trg Vinkovačkih jeseni odlukom vijećnika i službeno nosi to ime, umjesto dosadašnjeg Trga slobode. U Vinkovcima je obilježena obljetnica osnutka jedinice specijalne policije Vinkovci. Svečanost u organizaciji udruge specijalne policije iz Domovinskog rata Krpelj Vinkovci započela je svečanom akademijom, na kojoj su gosti i uzvanici upoznati s ratnim putem jedinice. A po završetku programa brojni gosti i domaćini položili su vijence pod nos spomenika hrvatskim braniteljima. Upravo je ustrajnost pripadnika ove jedinice istaknuto je ispisala neke od najvažnijih stranica hrvatske ratne povijesti. 32 godine prošle su od osnivanja Vinkovačke jedinice specijalne policije. Jedinica je službeno ustrojena 28. lipnja 1991. godine. Na svoj ratni put i ono što su dali itekako su ponosni, govori Stevo Culej, predsjednik udruge specijalne policije. Kaže, sve su prošli. Od Borova sela, Vukovara, Bogdanovaca, Jankovaca, Marinaca, Cerića, Nuštra, Medačkog džepa, Bljeska, Maslenice, završno s Olujom, niz terena u Dubrovniku na granici s Crnom Gorom. Na tome ratnome putu izgubili smo 22 suborca. Oni su ponosni na svoj ratni put. Ja na njih, a vjerujem da su i oni na mene i na sve one koji su nas na tom putu vodili. Nakon stradavanja 12 redarstvenika u Borovu selu, 2. svibnja, pojašnjava Culej, dolazi do gašenja prve jedinice. Na današnji dan 1991. godine od cijele policijske uprave ukupno 18 djelatnika pristupilo je novo osnovanoj specijalnoj jedinici policije. Od tih djelatnika iz jedinice posebne namjene u novu jedinicu došao je samo Matija Mičić, koji je također bio ranjen u Borovu selu, koji nam kaže kako bez obzira što je puno godina prošlo, sjećanja i ljubav prema svojoj domovini nikada ne bljedi, te zaključuje. Sve bi ponovio isto. Neupitno je kako je njihov doprinos u Domovinskom ratu bio nemjerljiv, dodaje Damir Dujić, koji se jako dobro sjeća tog vremena. U tom trenutku uz drugu bojnu 3. brigade i uz postrojbe specijalne policije i uz rezervni sastav po mjesnim zajednicama, mjesnim odborima, po selima, sadašnje naše županije,
To je bila prva udarna snaga koja je branila grad Vinkovce u Vukovarsko-srijemskoj županiji. Ovaj dan značajan je ne samo za Vinkovce i Vukovarsko-srijemsku županiju, nego i za cijelu Hrvatsku, jer je praktički cijela naša obrana krenula od policije. Istaknuo je ovom prigodom i vinkovački gradonačelnik Ivan Bosančić. Policija je ta koja je bila baza za sve, iz nje je iznikla i Hrvatska vojska i sve ono što se događalo kasnije. Ima izniman značaj i ovi ljudi koji su u tom trenutku odlučili postati policajci napravili su ogroman iskorak, stavili su svoje obitelji, sebe, stavili su Hrvatsku ispred svega i to je nešto što im ne smijemo zaboraviti. Prvo i osnovno trebamo biti ponosni na njih, ali i u svakoj prilici pa i svake godine, barem na obljetnicu, reći im jedno veliko hvala. Bosančić se posebno zahvalio i iskazao suosjećanje obiteljima poginulih koji sve ove godine žive bez svojih najmilijih. Nažalost, te žrtve su se dogodile, ali bez tih žrtava ne bi bilo ni Hrvatske. Počast i zahvalnost poginulim pripadnicima specijalne policije odana je polaganjem vijenaca pod na spomenika hrvatskim braniteljima. Upravo je ustrajnost pripadnika ove jedinice, poručeno je, ispisala neke od najvažnijih stranica hrvatske ratne povijesti. Vinkovačka agencija za razvoj i investicije, VIA, obilježila je 10. godišnjicu postojanja. Tim povodom agenciju su posjetili ministar obrane Mario Banožić i ministar regionalnog razvoja i fondova Europske unije Šime Erlić. Tijekom posjeta ministri održali su radni sastanak sa gradonačelnikom Ivanom Bosančićem i direktoricom agencije Danijelom Slipčević na temu rezultata koje je VIA postigla u proteklom desetljeću te o planiranim projektima i njihovom financiranju. Razvojna agencija VIA u proteklom je desetljeću dala velik doprinos razvoju grada Vinkovaca. Zaključio je to nakon sastanka održanog sa vinkovačkim gradonačelnikom i direktoricom agencije resorni ministar Šime Erlić. Čestitke agenciji na desetogodišnjici, jednome iznimno kvalitetnome radu koji je bio nama predstavljen evo ovdje danas u Vinkovcima i gradonačelniku na tome što su prepoznali na vrijeme važnost europskih fondova i važnost osnivanja ovakve jedne agencije i važnost uopće rada, pripreme i rada na europskim projektima. Grad Vinkovci je, tvrdi Erlić, kapacitiran po tom pitanju, a članovi vinkovačkog tima često su, kaže, u njegovom ministarstvu. Prate sve natječaje koji se objavljuju i tu smo u redovnoj komunikaciji vezano za pripremu projekata. I to je, kaže Erlić, vidljivo i iz konkretnih brojki. Ovdje je uloženo preko 150 milijuna eura iz europskih fondova i to je vidljivo. Jer, poručuje, europski fondovi su jedan od najvećih doprinosa i pokazatelja integracije Hrvatske u Europsku uniju. Koji su osjetili ovdje Vinkovčani kroz brojne projekte koji su ovdje realizirani? U drugome dijelu sastanka, otkriva ministar, bilo je govora o potrebama Vinkovaca u predstojećem razdoblju. Jedna velika stvar koju je vlada omogućila jest novi ITU mehanizam za gradove, to je novih 22 milijuna eura iz kojih će se moći realizirati niz projekata u Vinkovcima koje u desetljeću pred nama. Radom agencije zadovoljan i gradonačelnik Vinkovaca, a još više radnim sastankom koji je održan s ministrima regionalnog razvoja te obrane. Jer važno je imati dobru komunikaciju sa ministarstvom, sa hrvatskom vladom, onda sve skupa puno jednostavnije za izvesti na terenu. A pohvalio se gradonačelnik i kako je agencija u proteklih 10 godina sa samo 14 zaposlenih osigurala 50 milijuna eura bespovratnih sredstava za područje Vinkovaca. Kada gledamo sa one troškovne strane, jednu kunu koju smo uložili u agenciju VIA vratila nam se sa 15 kuna na kraju za grad Vinkovce. I tu planovima nije kraj. U sljedećem budućem razdoblju kroz ITU mehanizam radit će se nekoliko projekata. Jedan od najznačajnijih projekata će svakako biti naša zona. Zona koja bi trebala vrlo brzo primiti prve stanovnike. I direktorica agencije zadovoljna rezultatima najavljuje nova postignuća. Iznimno mi je čast što sam danas imala priliku prezentirati sva naša postignuća i izazove s kojima smo se susretali u ovih 10 godina i što je tome prisustvovao i naš čelni ministar, ministar Erlić, ministarstvo regionalnog razvoja i fondova Europske unije. Imamo spremno preko 500 milijuna kuna projekata, tu uključujući ITU mehanizam, međutim i projekte financirane iz NPO-a.
Dodajmo i kako su ministri nakon sastanka obišli zgradu gradskog kazališta Joza Ivakić, na kojoj su u tijeku radovi na energetskoj obnovi, te novi, tek uređeni, zatvoreni dio gradske tržnice. U organizaciji Državnog arhiva u Vukovaru, Arhivskog sabirnog centra u Vinkovcima i Udruge Vinkovačkih šokačkih rodova, a sve u povodu 150. obljetnice osnutka Brodske imovne općine sa sjedištem u Vinkovcima, razgovaralo se na temu Brodska imovna općina granato stablo dubokog korijenja. Kako su ga nazvali javnom razgovoru, sudjelovali su upraviteljica Centra za znanstveni rad Vinkovci Anica Bilić, etnologinja Ljubica Gligorević, povjesničar Zlatko Virc i ravnatelj Državnog arhiva Petar Eles. Osnivanje brodskih imovnih općina propisano je bilo do ukidanja Vojne krajine zakonom. Njime je određeno da naziv bude prema vojnom sjedištu, a budući da je u Vinkovcima bilo sjedište 7. Brodske pukovnije, otuda naziv Brodska imovna općina. Kad se kaže Brodska imovna općina, to je naše. 873. 942. Šokci, domicilno stanovništvo, tradicija, običaji. To je razdoblje istaknuto je za seoski život ovih prostora bilo vrlo znakovito. Prema riječima etnologinje Ljubice Gligorević, zanimljiva su pravoužitnička prava koja su vrijedila do 1947. godine. Zanimljivo je kako su pravoužitnici imali pravo na ogrjevno drvo, na drvo za građu, od kojeg su izrađivali, gradili sve svoje objekte, stambene, gospodarske objekte. Zatim imali su pravo na zdravstvenu zaštitu, na pašarenje i na stipendije u kasnijem vremenu. Uz brojne zanimljivosti toga vremena, kao posebna gospodarska grana, navedeno je kirijašenje koje je dolaskom mehanizacije nestalo. Znamo da je kirijašenje najamna vozarina, prije svega debala, stabala, panjeva iz šume za određene potrebe. U etnološkom smislu valja istaknuti, dodala je Gligorević, i velike kućno-obiteljske zadruge koje su imale svoj razmah krajem 19. stoljeća, ali i početak raslojavanja koje je posebice izraženo oko 1930. godine. U sve pojedinosti vezane za život govorilo se i o dijalektu, odnosno govoru toga vremena, te kako se kao takav vrlo malo sačuvao. Smrću izvornih govornika na mlade naraštaje nije izvršen transfer. Mi uglavnom svi danas govorimo novoštokavštinu, a staroštokavština se primjerice najbolje čuva u Đakovštini, u ruralnim sredinama, i to u šokačkim obiteljima i u Brodskom Posavlju i donekle u Cvelferiji. Govori slavonskog dijalekta su uneseni usmeni idiomi i prenose se usmenim putem i nema pisanog traga. A štokavska dijalektalna književnost je nešto što se nije osobito razvilo, tako da slavonski dijalekt kad proučavamo u tekstovima, proučavamo ga samo i nalazimo u tragovima. I to je šteta. Svi koji su sudjelovali u javnom razgovoru kroz svoje profesionalno djelovanje povezani su s Brodskom imovnom općinom. Tako se primjerice kada je riječ o Državnom arhivu i arhivskoj građi važnoj za povijest šumarstva uopće čulo da je iznimno bogata. Na razini, rekao bih, Republike Hrvatske, mislim da je to čak jedan od bolje sačuvanih ili čak i najbolje sačuvanih arhivskih fondova te vrste. Veliki dio građa, kako je istaknuto, preuzet je iz Gradskog muzeja Vinkovci i HAZU-a kada je u Vinkovcima pokrenut rad Arhivskog sabirnog centra. Nove spoznaje o potresima i zemljinoj jezgri iznio je na predavanju u ogranku Matice Hrvatske u Vinkovcima profesor dr. Hrvoje Tkalčić, po mnogima najveći svjetski znanstvenik za potrese i zemljinu jezgru. Najnovije otkriće njegovog tima odjeknulo je u znanstvenim krugovima, a to je da kruti dio zemljine jezgre ima još jedno svoje središte. O čemu je točno riječ, približuje Vinkovčanima kroz zanimljivo predavanje.
Redoviti profesor i voditelj odsjeka za geofiziku na Australskom nacionalnom sveučilištu u Kamberi, rođeni Bjelovarčanin koji je odrastao u Vinkovcima, profesor dr. Hrvoje Tkalčić, kroz još jedno predavanje približio je svima onima koji su fascinirani zemljom i zaokupljeni tajnama koje skriva svoje novo otkriće. Mi smo pokazali postojanje još jedne ja sam ju nazvao metalnom kuglom, jer ona zapravo je kugla u središtu planeta, znači na pola puta negdje između granice sa vanjskom i tekućom jezgrom. Na predavanju u Vinkovačkom ogranku Matice Hrvatske Tkalčić je osim o ovoj temi govorio i o globalnoj seizmologiji. Potresi su uvijek tema koja privlači javnost, iznimka nije ni Hrvatska, posebice posljednjih nekoliko godina s obzirom na dva velika potresa koja su pogodila našu zemlju. No znanost potres gleda iz drugog kuta. Potresi postaju oružje za istraživanje unutrašnjosti planeta Zemlje i drugih planeta Sunčevog sustava. Potresi na neki način, koliko god ih se pribojavamo, mogu biti i korisni znanstvenicima. Jer kad potres nastane, generira se seizmičke valove koji se šire ili kroz unutrašnjost Zemlje ili njezinom površinom i na neki način osvjetljavaju unutrašnjost planeta, pojašnjava Tkalčić. Na neki način ja volim usporediti to s medicinskom radiologijom, samo što u medicinskom radiologiji imamo jednu idealnu situaciju gdje možemo ljudsko tijelo, tijelo pacijenta okružiti izvorima i prijamnicima. Ovdje u globalnoj seizmologiji potresi postaju izvori, a osjetljivi instrumenti seizmografi su prijamnici. Unatoč napretku tehnologije i znanosti, potresi se još uvijek ne mogu predvidjeti. Mislim da se osim seizmologije tu moraju uključiti i drugi znanstvenici. U prvom redu kompjuterska znanost, znači umjetna inteligencija, fizika, matematika i ostale znanosti. Tkalčić, inače i autor knjige Potresi, divovi koji se ponekad bude, ipak kaže da je po pitanju predviđanja potresa optimističan. Znanost još uvijek nema tehnologiju kojom bi proniknula u zemljinu unutrašnjosti i vidjela kako izgleda podzemna arhitektura. No možda će nekada biti moguće postaviti instrumente duž cijele plohe rasjeda koji bi potom bilježili napetosti i promjene, zaključio je ovaj ugledni hrvatski znanstvenik. I stigli smo do kraja još jedne naše emisije Sva lica Vinkovaca. Toliko za ovo tjedno druženje. Vidimo se ponovno za 7 dana. Do tada, lijepi pozdrav.